olimpijskih i svjetskih turnira u karateu. Burnim pljeskom popraćen je dolazak Branka Cikatića, svjetskog prvaka u full kontaktu i tajlandskom boksu. Kratak pozdrav i prva runda počinje. Nakon početnog ispitivanja, Bogdanović popušta pred cjelovitim naletom kršnoga Splićanina. U prvi čas zabrinuli smo se za Bogdanovića, koji se ipak ubrzo oporavlja. Na kraju silno se je izjavio pobjednik, Branko Cikatic. Čini se da je sportska forma na najviše moguće razini, da li je tako? Da, tako je, baš sam imao prije toga dva meča, jedan u Americi, jedan u Australiji. Prije 20 dana sam došao, tu sam se spremao. Sa Danilom, sa Sukijem, u top line fitness, tako da sam zadovoljan, hvala svima koji su mi pomogli. Tako. U prvi moment sam se uplašao da nema neku težu ozljedu, ipak je najvažnije da svi završimo živi i zdravi, jer taj sport, ali to je sport, to mi zazivao, moj zadatak je da ga skinem i to je sve. Da li nas uskoro očekuje nekako veće natjecanje? Pa ja bih želio, baš ovdje u Zagrebu, do kraja godine, da napravim obranu titule prvaka svijeta u tajlandskom boksu. To je prava disciplina i mislim da bi svi bili zadovoljni. Da bi... Uz ovakvu formu uopće ne sumnjamo u to i želim vam puno sreće. Hvala. Također. Hvala vama. Prva runda počinje.